prvo poluvrijeme su oni bili puno, puno bolji, bili su puno dominantniji, iako na kraju se ispostavili da su imali samo dva udarca u okvir gola. I onda to drugo poluvrijeme smo se malo regrupirali i popričali u slačionici. Izašli smo van sa puno vjere i sa puno motiva i bili smo puno, puno bolji nego što su oni bili u prvom poluvremenu. Imali smo zaista nekoliko izvrsnih prilika za zabit gol, nažalost nije nas htjelo. Ima tu jedan i sporan dio, jedan mali koji je, da li je bio jedne sterac ili nije, ne mogu sad reći jer zaista ne znam. Bilo je dobro, sve u svemu igrali smo kako smo htjeli, dobili nesretan gol na početku, ali bilo je ok, nastavili smo dalje, sve bolje i bolje bili i na kraju nije htjelo ući. Umalo si postao heroj, obranio si taj kazneni udarac, malo nam prepriči tu situaciju. Pa ne znam, vježbao sam sa trenerom u klubu, penale je dosta pa me naučio kako braniti, kako se ko puca dok se postavi. Kalkulacija više nema, znači sad nam dolazi Švicarska koja je danas dobila Nizozemsku i jednostavno moramo ići na pobjedu kako bi ostali u igri.